Štovani gledatelji Hrvatske televizije Mostar, dobro vam večer. Večeras, oči u oči, sa predsjednikom predsjedničkog vijeća naše drage Hrvatske Republike Herceg Bosne, gospodinom Ivanom Benderom, oči u oči. Izvolite. Gospodine predsjedniče, dobrodošli. Izvolite. Stavit ćemo ovako mikrofon. Ovdje. Neposredni povod što vas zovemo, gospodine predsjedniče, večeras oči u oči, jeste veliki blagdan u ponedjeljak, neradni dan u Herceg Bosni, peta obljetnica formiranja Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Pitam vas kao predsjednika predsjedničkog vijeća, što je za vas Hrvatska zajednica Herceg Bosna danas? Pa vidite, sve što ste kazali otprilike, to je ono što zanima Hrvate sa ovih prostora. Nijedan Hrvat se nije borio za nešto drugo do Hrvatsku državu koju ćemo zvati mi na onaj način kao što se dogovorimo. U vrijeme konstituiranja Hrvatske zajednice Herceg Bosne, kasnije Hrvatske Republike Herceg Bosne, ono što danas radimo, sve to izraz želja Hrvata sa ovog prostora da stvore svoju državu, svoje institucije vlasti i sve što se radilo u ovom momentu, to je jedan kontinuitet i trebamo ga tako promatrati i tako nastaviti raditi. Mi smo u uvodu dali, da tako kažem, našim rječnikom rečeno, jednog pastira, čobanina, koji kaže sve ovo može sačuvati Bog i narod Herceg Bosne. Zašto smo ovo ostavili? Čini nam se da je Herceg Bosna ušla, da tako kažem, u svijest i u srce i posljednjeg Hrvata u Herceg Bosni. Dijelite to mišljenje. Upravo tako. Zađite na terenu bilo koje naše mjesto, bilo koju općinu. Govoriti o Herceg Bosni, to je isto kao govoriti o Hrvatskoj državi. Mi to smatramo jedinstvenim, to je sastavni dio jednog hrvatskog bića i vjerujem da je to jedan kontinuitet i mi ćemo dokazati, kao što smo i do sada, da znamo šta hoćemo, da imamo svoj jasan cilj i jednostavno svi oni koji se zanose nekakvim drugačijim idejama nemaju pravo.